Masimo, dobro nam došli u Pop Rock HR. Hvala lijepo. Evo, 1000. emisija je ovdje. Osim također i mladih glazbenika ugošćujemo već i one afirmirane. Koliko vama zapravo kao glazbeniku znači gostovanje u jednoj ovakvoj glazbenoj emisiji? Neophodno je i što god postoji od glazbenih emisija treba posjetiti, jer je briga o glazbenicima toliko postala niska i toliko baš sve briga za nas, da bar ovu malu podršku koju dobijemo od vas i od nekih drugih televizija, u principu ništa drugo se apsolutno ne događa. Da, mislim, svi već znamo da od koncerata ni K do daljnjeg, nažalost, kako sve stvari. Ne radi se samo o tome da nema koncerata, nego se radi o tome da kompletna pažnja ide ka takozvanom gospodarstvu. Niko ne razmišlja koliko 1000 ljudi živi od ovoga posla i jednostavno sada sam vidio kako stvari funkcioniraju. Ono što mi kao emisija radimo i nadam se da vam to znači, puštamo spotove, između ostalog i vaše. Koliko mislite da je to važno? Pa, apsolutno je važno. Mnogim ljudima je glazba vrlo, vrlo važna. Mnogim ljudima je glazba ljekovita i uvjeren sam da glazba jeste ljekovita. Ali ja se glazbom ne bavim financija radi, ja se bavim glazbom jer imam potrebu baviti se glazbom. I uvijek govorim onu staru Arsenovu, bavimo se glazbom iz samoobrane. Masimo, hvala vam što ste nam došli u Pop Rock HR, uvijek vas rado tu imamo i slušamo i drago mi je što ćete i sad izvesti nešto malo live tu, posebno za nas u Pop Rock HR-u kad već nema nekih većih stvari. A 1000. Bili bi vam jako zahvalni. Ali meni strašno brzo vrijeme protiče, tako da mi je nevjerojatno da ste već stigli do 1000. emisije. I od sveg srca vam čestitam. I uvijek volim doći u ovu emisiju, nekako se dobro osjećam. Hvala najljepša. Masimo, pod je vaš nastup zagarantiran. Hvala vam što ste bili s nama. Hvala lijepo.